Hvala Isus, draga braćo i sestre, drage studentice i dragi studenti, danas na subotu u duhova. Evo upravo večeras sve vas pozivam i ovim putem sve vas osobito u Osijeku i okolici. U 20 sati subota večeras slavimo duhovsko bdjenje u 8 sati, 20 sati u crkvi Svetih Čirila i Metoda u Divaltovoj ulici u Osijeku. Danas... U oči duhova. I evo s vama danas duhovna misa o, o darovima Duha Svetoga. Duh Sveti daje darove. Karizme. Vidite, kad riječ karizma upravo znači dar. I svako već po krštenju je obdaren darovima Duha Svetoga. Različiti su darovi Duha Svetoga. Sad ćemo čuti Svetog Pavla predivni tekst iz prve poslanice Korinčanima, osobito 12., 13. i 14. poglavlje govori o darovima Duha Svetoga. I Pavao jasno govori, različiti su dari, a isti duh, i različite službe, a isti gospodin, i različita djelovanja, a isti Bog koji čini sve u svima. Svakome se daje očitovanje duha na korist. Evo, ovaj ulomak nam ukazuje kako jedan duh, jedan gospodin, jedan je Bog, a različite službe, različiti darovi. U tom smislu svako od nas, svako već po krštenju ima različite darove. I ti darovi ne moraju biti isti. Kao što na ljudskoj razli imamo različite darove ili talente. Netko ima dar za kuhanje, netko ima dar za pjevanje, netko ima dar za nekakav obrt. Imamo različite manje i veće darove. I svi su oni jednak vrijedni, samo su različiti i to je dobro. Pa što bi bilo kad bi imali svi samo znali lijepo pjevati i ništa drugo. Ili svi kad bi znali imali ruke umješne za, za kuhanje, a ništa drugo. E, nekom, dakle, Bog daje različite darove. I tu Pavao pravi usporedbu s tijelom. Kaže, kao što je tijelo jedno, a ima mnogo udova, ali sve je jedno tijelo. Udovi su različiti, ali svi u službi jednog tijela. I kaže, kako bi to bilo kad bi svi udovi bili jednaki? Gdje bi bilo tijelo, jel'i? Ili kaže i mnogi udovi, jedno tijelo i ne može oko reći ruci ne trebam te ili pa glava nogama ne trebam vas. Naprotiv, mnogo su potrebni udovi tijela koji izgledaju slabi. Dakle, evo svi udovi, svi naši dijelovi tijela su u službi jednog tijela, a različiti. Tako i mi, braćo i sestre, i darovi duha svetoka koje nam Bog daje. Oni su različiti, a na službu istog tijela crkve. Rekli smo različiti darovi. Evo, kaže Pavao ovdje, tako svi ste vi tijelo Kristovo i pojedinačno, pojedinačno udavi, udovi. I neke Bog postavi u crkvi, neke za apostole, druge za proroke, treće za učitelje. Onda čudesa, onda dari liječenje, onda zbrinjavanje, onda upravljanje, dari jezic, razni jezici. Zar su svi apostoli? Zar su svi proroci? Zar su svi učitelji? Zar svi imaju dare liječenja? Dakle, različiti darovi. A kaže Pavel, čeznite za višim darima, evo on puta najizvrsnijeg. I onda donosi onaj hvalospjev ljubavi, gdje govori o hvalospjevu ljubavi, ma kad bi i sve jezike govorio, i ljudske anđeoske, a ljubavi ne bih imao ništa sam. Kad bi imao i dar prorokovanja, i znao sva otajstva tajstva i sve spoznaje, kad bi vjeru imao da brde premješta, a ljubavi ne bih imao ništa sam. I onda govori o ljubavi kako ona velikodušna, dobrostiva, i možemo reći, evo, najveći dar da za zaokružimo različiti su darovi a najveći dar i možemo reći crvena nit linija koja povezuje sve darove i zajednički nazivnik svih darova je ljubav ljubav koja je velikodušna koja je dobrostiva, koja ne zavidi, koja se ne hvasta, koja se ne nadima, koja nije nepristojna, koja ne traži svoje, koja nije razdražljiva, ne pamti zlo, ne raduje se nepravdi, raduje se istini, sve pokriva, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi, ljubav nikad ne prestaje. Najveći dar za kojim nam je čezniti je dar ljubavi. Isus je rekao, ko ljubi Boga svim srcem svojim i ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga, ispunio sav zakon i proroke. Draga braćo i sestre, otvorimo se djelovanju Duha Svetoga, osobito danas i sutra, zazovimo ga u svoj život, čeznimo za darima, koristimo darove koje nam je Bog dao, a najveći dar i smisao svih darova je ljubav. Ljubiti svim svojim srcem, svom dušom, Boga, bližnje, riječima, mislima, dijelima, od sitnih malih stvari do velikih stvari života. Evo nek nas duh ispunja, nek nas nosi snaga duha, otvorimo mu se i evo puna srca otvorena Bogu, kročimo ovim životom i mijenjajmo svijet kao sol i kao kvasac iznutra, ljubavlju, dobrotom, duhom svetim. Nek nas do sutra, do nedelje duhova, sve prati snaga duha svetoga i blagoslov trojedinoga Boga.